Rovačke poeme Matije Bećkovića. Čita Ilija Vicković. Rovca se nalazi u truglu koji formiraju Kolašin, Nikšić i Podgorica. Geografski se poklapa sa dolinom reke Mrtvice koja se uliva u Moraču, a delom se poklapa sa slivom same reke Morače, nizvodno od ušća Mrtvice. Ovo je veoma strm predeo, razrovan jarugama, urvinama i rovovima, po kojima je Rovca i dobila ime. Matija Bećković je rekao: neka od naših najboljih književnih dela su nastala takozvanim dijalektima. Međutim, ja ovo smatram književnim jezikom. Rovca i taj govor Severne Crne Gore pripadaju istočno-hercegovačkom govornom području i dijalektu, a to je upravo taj dijalekt koji je Vuk uzeo za svoj književni jezik. Akcenti, razmere, cela gramatika tog govora je apsolutno vukovska. Jedina razlika i jedina novina koju ona donosi je leksika, a kao što znate, leksika nije jezik. Sama struktura tog jezika je književna. Matija kaže: rečeno je, Bog je jezik koga niko ne vidi, a on sve vidi. Najupečatljiviju potvrdu te istine, života i smisla poezije doživao sam slušajući pravnika Iliju Vickovića, koji se rodio u Severnoj Africi i živi u Australiji, kako tamošnjim Srbima potresno čita moje rovačke poeme. Iz zbirke poema Međa Vuka Manitoga, Bogojavljenje. Probudim se kukavac, od jada mi se zanebesalo, pa mislim, šta bi bilo da se, ne daj Bože, pojavi Bog? Da lijepo bane, pa da više ima li ga, nema li ga, gdje je, jesi li ga vidio, no da dođe, da ga svi vide. Ako ga ima, druge mu i nema, no da siđe i predstavi se: ja sam taj i taj kome je milo znati. Đavo me nagovori, te poumih, ako i već grinuše ko koprive, zaglušiše na Zlobrzovići, ćeraju da povučem pomisao, kao da će doći ako ga nema. No ako dođe, ne možemo reći nije došao. Voli bih da ga nema pa da dođe, no da ga ima pa da ne dolazi. Nek ne bude minut stariji, samo to da vidim i moj bi se život ispunio. A ne znam, što bi zbog toga dolazio. Nebesa otvarao i toliki put potezao i bez njega znam šta bi bilo, ko da očima gledam. Prvi bi ga, kao i svakoga izadovijek, zaustavio Nenada Šakov zdravicom. Blagoš meni ko mi je došao, stani da se poljubimo. Mislio sam, nećete živ gledati, nećeš ni do Bog proć pored moje kuće. Da vidim na koga naličeš, bigli te poznao da sam te džesrio. Mislio sam da si stariji, a nijesam, no te baš tako zamišljao, a jedno mi snijevo. Lijepo li te to dželo podnijelo, zgodno li su te slike iznosile, oba oka da na tebi stanu. Ljepše glave nijesam na čovjeku gledao, imao si se na koga metnut. Toliko si glednoćom uočljiv, gospodara mi Boga i svetoga Vasilija, da mi to u jednu ruku nije milo. Kojim si putem došao, nešto mi je u glavi ostalo kao da si iz zemlje izišao. Poznao te moj džed kad si ko rob tud je proveden. Jednom smo te čekali u Ivanov do, neko pronese glas da ćeš naljeći. Znao sam po trepetniku da će nešto bit. Kad mi igara lijevo oko, nikad se nijesam prevario. Došao je neko da će skatuna. A gdje si dosle, ako Boga znaš,
Bog dušmanina zaboravio. Imaš li nam pričati što i za koga? Ima li iđe ikoga živoga? Šta je s pokojnijem Pirom, takovijem? Gdje mi možemo cijel vijek, moći ćeš i ti jednu noć. Večerat ćemo šta je Bog dao. Nećemo preko toga, Božja vjera. Ti ni barem nijesi dosadio, pa ćemo ako Bog da azora u Moraču. Moramo svrnut kod Raška u Cerovicu. Ne smijemo ga proći, bi se naljutio. Još dvojici, trojici ne bi bilo mrzno. A tvojeg niko nikad nije prošao. Neka šta mi je milo što si došao, nego kolik mi je glas i dika od toga. Al ti vjera pravoslavna. Gdje goj Srbina, nek bača kapu u vis. Sami te Bog poslao i naučio. Znao si i kad ćeš i kod koga ćeš. Dugo si čekao i čuto, a to ti je i bilo najpametnije. Taman neka si Bože blag i to samo ti možeš. No dže ja Boga učim šta je i kad je trebao. Bože ubrani, učuva i zakrili. Kad je Bog, njegovo je i kad će i kako će. Nije Bog od moga savjeta, no zapovjedaj Gospodaru. A Bog, kao Bog, samo čuti i gleda. Ako je došao, nije zbog mene došao. Zagrajao bi Nasto, Milete, Marušina. Kad je ko zbog mene dolazio? Mali sam ja da u to vjerujem. Daleko je to od mene. Imao je zbog čega da zbog mene ne silazi. Mogao sam juče umrijeti. U malome sam životu ostao, da se i sad suminemo. Šta ću mu ja ako je Bog? Ako nije, ne trebam ni Bogu ni ljudima. Nije Bog ništa čovjek da vodi o meni računa. Kad on nije o meni, što bi ja o njemu? Kad se ne ljutim ja na njega, što bi on na mene? Šta će mu moja briga i vjera, ko da nema ko vjerovati i bez mene? Njemu je sa mnom lako, on je Bog, a ne ja i moj drug. Bez mene nije manji, a sa mnom nije viši. Što bi mu onda ja? No ćemo živjet posad kao i dosad. Nije Bog ni ovaki ni onaki. Ako postoji, te za njega to je njemu najvažnije. Nikome on ne smeta. To se s njim lijepo završilo. Ne treba nas dvojicu miješati, to ljudi na silu Boga iznaode. Ne zna on o tome ništa. Može bez cijela svijeta, a ne bez mene. Ima on svoga posla i društva, a ja moga. Neće se on u moje trice miješati. To znam bolje od njega. A ja u njegove ne mogu i da hoću. On je iznad svega, pa iznad mene. Dosad smo se lijepo slagali. Nemamo ništa nepodijeljeno. Ako on boljoglavi kakav sam ja, kakav je to Bogu? Ubi Bože, to je Bogu plakati. A Bog, kao Bog, samo čuti i gleda. Otkad Bog postoji, pripito Biljaka Blagojev. Evo ne znam, ma bi se zakleo, do danas ga ođe nije bilo. Da ga je bilo, mi bi vjerovali. Pa sad da nas lijepi Bog vidi. I ovako smo ludi što nijesmo, a od sad ćemo vjerovati i mi. Jemcati Boga zadavam, bili bi luđi kad ni sad ne bismo. Ne daj Bože mimo svijet. A možda i bolje što nijesmo. On je tako stio. To ga je i spasilo. Kome god smo vjerovali, đavo ga ponio. Od tolikih bogova neka jedan preteče. Koliko su nam bogova uzeli, nije čudo ko sad ne vjeruje. Pošten čovjek mora vjerovati. Vjeruje svakome, pa i njemu. Sad nam je laknulo svijema. Možemo vjerovati bar u njega.
nego mi je on nešto zamišljen. Lakše bi mu bilo da što kaže, dosta je čuto. Ništa drugo i ne radi, a mora čutat kad ne zna da laže. Najgore je ovo čekanje. Da barem znamo okle će početi. Hoće li nas vješat ili klati? Strugat goljenice ili vezat za mrce? Ili sipat topljeno olovo u usta? Ne može ništa novo izmisliti. Mi smo džecu na vatru nalagali i viđeli da je plam od džece zelen. Neće on, mi se u Boga nadamo. Ako može oživjet, nek smiče. Ima pravde i nad Bogom, a vjere i bez Boga. Ako nema, moralo bi biti. Ne bi ni on smio tako, ako je i Bog nije jedini. A Bog, kao Bog, samo čuti i gleda. Znao sam da ima nešto i u nešto sam vjerovao. Manji je grijeh vjerovati, može se čovjek o nešto ogriješit. Počeo bi s mudrinama Mojsije, Biganov. Nijesam znao šta je, sad vidim da je to on. Čim sam vjerovao, morao sam u nešto. Možda nijesam baš u Boga, ali u nešto jesam. Mogao je to biti on. Bog je nešto, ako je iko. Ako je on ništa, mi smo još više. Nijesam znao da je čovjek, čovjek sam i ja. Niti sam vjerovao da ima bradu, ali sam na svašto pomišljao. I taman je trebalo da dođe da vidim koliko ne znam. Čim postoje nebo i zvijezde, nešto postoji. Čim čovjeka ima, nešto ima. Kome bismo trebali Božji bili da njega nema? Nekoga je Boga vazda bilo. Ko bi ga pominjao da ga nema? A da nema nas, ko bi znao za njega? Sad je jasno da ima Boga. To je pravi dokaz da ga ima. A da bi čovjek u Boga vjerovao, zato mu je Bog najpotrebniji. Ako je sve dobro u njemu, pa, Bože moj, ne može biti ni zlo što ga ima. A Bog, kao Bog, samo čuti i gleda. Prije svega, mene zovu Bogić. Tako mi je ime i pranđedu. A sinu sam nadio Božidar, a tepamo mu Božina i Bogdo. Često sam ti ime izgovarao i tvojoj sam slavi pridonio. A to ođe nije bilo malo, će se đavo i ne izušćuje. Sad ne mogu reći da sam vjerovao, ko bi rađe to od mene rekao, ali sam te vazda cijenio i rijetko kad opsovao. Po jednome sam ti jednom nešto poslao, ali ne znam je li ti predavao. Najviša je muka pokojnika što sve znadu, a javit ne mogu, ili javljaju, a mi ne shvatamo. Džedovi su mi vjeru potrošili. Oni su ti mnogo vjerovali. Nijesu za mene ništa ostavili. Onda sam bio na takvome mjestu gdje nijesam mogao vjerovati. Ne vjerujem ni sad da sam mogao. Ovo su mi ođe sve svjedoci, ako još ću ih dovesti ako treba. Jedno vrijeme sam vjerovao u sebi. Da si tad došao, drugče bi divanili. A taman uoči tvojega dolaska prestao si mi da vjerujem. I da vjerujem da neko vjeruje. Mi smo imali krupnih razgovora. To te neće od mene začudit. A Bog, kao Bog, samo čuti i gleda. Sad se sjetio nas, kad su ga ozgor očerali. Mala su mu bile nebesa, tjesno pod oblake.
Dok je bio Bog i bogovo, i dok im je trebao, bio je njihov. A sad su ga nama uputili. Fala, koliko da nije dolazio. I dobro došao kad ga đavo donio. Da je domaćin, kao što je gost, niđe mu ravna ne bi bilo. Ne bi ni sad da je imao iđe. Ne bi ni mi, a ne on. Što bi Bogu neznan i nedođin dolazio, gdje Bog svoga nema. Mišljaše, nećemo mi moći bez njega. Pa ne moga on bez nas, a mi možemo bez svakoga. I od samih smo sebe odvojeni. Da smo vjerovali, ne bi još. A za dobro ne bi nikad. Nego dok te zovu, ozivaj se. Poslije te niko neće zvati. I đavo je bio Bog dok je bio na nebu. Bolje da te nema, no da nijesi Bog. Ako si Bog bio, da si gore umro, bio bi svetac. Boga mi si pečenijeg oči. Kad si u riziko da sam ođe dođeš, znaš koliko si ih svojom rukom smako. Sam si sebi više oprostio, no što ti je oprostio iko. Da ne dođe, još bi vjerovali. Ne možemo, kad smo te viđeli. A Bog, kao Bog, samo čuti i gleda.